Ove feminiskinje nam se usraše nam se u život. Kaže, sad nova riječ, kaže, neće više iz upotrebe izbacio riječ women, pa ubacio neki x kao da bi obuhvatila sve žene, a da bi izbacile riječ men. A puštite, jadne, puštite. Em, što radimo ove stvari od kako je svijeta i vijeka moramo, znači kuća, djeca, perikua i pegla, mi sad moramo još da se dokazujemo u poslu, da budemo jače od muškaraca. A mrštamo više od nas, što je, samo nam na grbaču stavljate stvari koje su nam nepotrebne više, vjerojatno jer ste dokone. Ok, imamo svoja prava, ja sam za to da imamo svoja prava, ali pretjeraste ga, brat. Pušti ti danas ako sve to ne obuhvatiš. Ti si ništa žena. I kapirate šta žena mora sve danas da uradi da bi bilo kao ona nešto.